Koja je razlika između kvantnog svijeta i stvarnosti kakvu poznajemo? Kvantni svijet, to je svijet neostvarenih mogućnosti, a klasični svijet, to je svijet činjenica i fizičkih senzacija. Zamisli, hodaš po hipermarketu, a oči raskolačene od puno robe. Što da odaberem od ovoga? To je svijet mogućnosti. Kada sam odabrala i platila kupljeno, u rukama imam izabranu stvar. To je već fizička činjenica. Kako se kvantni svijet kolebanja i mogućnosti pretvara u konkretnu fizičku stvarnost? Razlog svemu je sila naše pažnje, bez koje je nemoguć kvantni Zenonov efekt. Kvantni Zenonov efekt pokazuje kako s pomoć posmatranja fiksirati kvantni sistem u određenom stanju. Kvantne tehnologije za dobrobit ljudi, to je naša budućnost u kreativnom društvu.